で。Svježe, hranjivo, zdravo i što je najvažnije, prilagođeno potrebama ovih mališana. Roditeljima djece oboljele od bulozne epidermolize, priprema izbalansirane i prilagođene prehrane svakog dana predstavlja novi izazov. Jer nije jednostavno udovoljiti dječjim željama i pripremiti nutritivno bogat obrok koji je ujedno i siguran za konzumaciju. Prehrana je jedna važna nutritivna strategija unutar cjelokupnog liječenja. Prvenstveno zato što potrebne su im velike količine energije, potrebne su im velike količine proteina za zacjeljivanje rana, naravno, kao i za održavanje tog imunološkog sustava koji je konstantno narušen i konstantno pod nekom upalom. Savjeti o pravilnoj prehrani bili su samo jedna od radionica održanih ovog proljeća u termama Jezerčica u organizaciji udruge RTL Pomaže djeci i udruge Debra, koja već 20 godina pruža kompletnu podršku obiteljima s oboljelom djecom. Uz nutricionističku, korisnicima udruge je omogućena i radna terapija s ciljem postizanja što većeg stupnja samozbrinjavanja, te radionica emocionalne inteligencije. Mi okupljamo obitelji koje imaju zajednički problem, to je buloznu epidermolizu obitelji, iz cijele Hrvatske. I ono što jako, da tako kažem, pomaže samim roditeljima obitelji je ta razmjena iskustava. Djeca oboljela od bulozne epidermolize suočena su sa svakodnevnom boli. Imaju oslabljenu cirkulaciju, a rane im zarastaju vrlo sporo. Sve to će im olakšati kupljeni BEMER uređaj. BEMER terapija je terapija koja potiče i najmanje krvne žile da krenu funkciju. Aparat se sastoji od madraca preko koje se radi, znači, terapija cijelog tijela. Potiče se cirkulacija u cijelom tijelu, te ciljana terapija, na primjer terapija jedne određene rane na tijelu, da se krene poticati njezino cijeljenje. Pozitivan učinak takve terapije prepoznao je i dugogodišnji partner udruge RTL Pomaže djeci, tvrtka Megle, koja je izdašnom donacijom potpomogla realizaciju kupnje ovog aparata, ali i organizaciju cijelog edukativnog kampa. Već dugi niz godina Megle Hrvatska sudjeluje u ovoj aktivnosti zajedno sa RTL Pomaže djeci i udruga Debra je kandidirala jedan projekat koji smo mi obručko i prihvatili i želimo pripomoći toj djeci koja boluje od te vrlo rijetke bolesti i ako uspijemo sa tom terapijom i malo izmamiti neki osmijeh na licu, onda smo i mi uspjeli. Hvala im i hvala vama, prijateljima udruge RTL Pomaže djeci, na svakoj velikodušnoj donaciji kojom ste pokazali veliko srce i pomogli u ostvarivanju još jednog humanitarnog cilja.